Pa mislim, imao sam isto taj govor jedan u parlamentu koji je dosta odjeknuo u Srbiji. Moram reći da sam dobio jako puno podrške iz Srbije, gdje sam u stvari više kritizirao ovu šutnju koja je bila od strane Europske komisije. Vrlo nesretnu preskonferenciju Ursule von der Leyen s Vučićem u 10. mjesecu prošle godine. To je stvarno, svi koji studiraju politologiju neka to pogledaju, kad je ona došla predstaviti plan rasta i hvalospjeve dala Vučiću, da bi 2 mjeseca nakon toga se desila ova studentska revolucija. Ja mislim da se u stvari sada dešava u Srbiji neka nova energija, nagovješta da ovaj autoritarni pristup Vučića će morat završiti. Teško je reći kako će se to odviti, ali moguće čak da u ovom trendu u svijetu kada sve ide k vragu. Meni je zanimljivo da baš iz negdje na Balkanu u Srbiji se pokazuje neke druge vrijednosti koje niču. Ja se nekako nadam u nekakvu mirnu tranziciju i razrješenje ove pat pozicije u Srbiji, ali tamo je situacija neodrživa. Znači mi smo to već vidjeli oko kopanja litija, način na koji je vlada se išla obračunavati s ljudima, to je nedopustivo.